Kod nas u Hrvatskoj za Uskrs se najčešće kao slatka peciva radi pinca ili možda uskrsna pletenica i to su recepti koje možete pronaći ovdje kod mene, no ja sam poželjela nekakav dašak svježine, napraviti nešto drugačije i zato danas radimo uskrsna peciva sa križićem Hot Cross Buns. Ovo su peciva koja su popularna diljem Velike Britanije, u Americi i u Australiji. Za ovo fino dizano tijesto morat ćemo prvo pomiješati suhe sastojke sa onim mokrim sastojcima, dobro sve promijesiti, dodat ćemo odsjeđene grožđice, premijesiti sve skupa, nakon dizanja oblikovati mala peciva na koja ćemo ucrtati sa posebnom jednom smjesom znak križića, ispeći i napraviti jako ukusna peciva. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Za ovaj ćemo recept zagrijati mlijeko, znači radimo dizano tijesto, moramo miješati suhe sastojke sa mokrima, ali da bi nam ovi mokri sastojci bili spremni za ono što ih čeka u suradnji sa svim suhim, moramo zagrijati. Znači kvasac će to bolje odraditi što su nam ovi mokri sastojci zagrijani. Znači ja ću ovaj put grijati ovo u mikrovalnoj na nekakvih 20 sekundi, tako dugo dok mu se sav maslac ne otopi. S obzirom da ću ja svoje tijesto za početak izraditi u kuhinskom stroju, znači stavljam ovdje brašno, svu predviđenu količinu šećera, nešto malo i soli, suhi kvasac ovaj put, pa ću to sve prvo ovako promiješati i spojiti sa jednom pjenjačom kako bi se ljepše sve onako prožilo. Sve točne namirnice napisat ću vam dolje svakako u opisu ovog videa. Čim smo ovo ovako spojili, dodajem ovo zagrijano mlijeko sa otopljenim maslacem, ovako. I za početak to spojimo mikserom, 1-2-3 minute, samo da se sve skupa onako malo poveže. Dodat ćemo u ovom trenutku jedno cijelo jaje, koje je dobro ovako prije dodavanja malo razmutiti jednom vilicom. I sada nastaviti miksati da se sve dobro spoji. Sada je vrijeme da u naše tijesto dodamo grožđice. Vidite i sami da grožđice cijedim na ovo cjedilo. Bila sam ih namočila malo ranije da mi se što više onako natope. A namočila sam ih sa kombinacijom jedne isciđene naranče i malo ruma. Ako nemate ruma, slobodno dodate malo arome ruma, a možete i potpuno bez toga ako uopće ne želite nikakav rum. Znači, odsjeđene grožice, malo ih ovako i prstima još ucijedite, dodamo u ovu našu smjesu koja je već skoro do kraja izmiksana, ali ne baš do kraja. Tamo pravi trenutak za suho voće. Tijesto koje smo sada ovako izradili kuhinskim strojem, a ako nemate kuhinski stroj možete se pomoći naravno ručnim mikserom sa onim spiralicama. Prebacimo ga na radnu površinu koju treba dobro poprašniti, s obzirom da nam je ovo tijesto dosta onako mekano, znači pa ako ne bi bilo brašna, jako bi se lijepilo. Moramo ga sada još dodatno izraditi rukama, znači kao i kod svih dizanih tijesta i kod ovoga je jako bitan taj rad rukama kako bi se gluten što više razvio u tijestu. Obavezno imajte ovako malo brašna kraj sebe, znači svaki put kad vidite da vam se tijesto zalijepi za radnu površinu, dodajte malo brašna i umjesite. Da, to brašno će se umjesiti u ovo tijesto pa će biti možda malo čvršće, ali nema veze, bitno da vam se ne ljepi u svakom slučaju. Po originalnom receptu za ova peciva, a stvarno sam ih našla jako puno na različitim što američkim što britanskim blogovima, najčešće idu i ti nekakvi tipični začini, znači kao što je cimet, kardamon, nešto slično što bi recimo stavili u peciva nekakva sa bundevama, nešto tako jako aromatično, čak i muškatni oraščić nariban, narančina korica naribana, sve su to opcije. Ja osobno ne volim peciva sa tim aromatima. Volim kolačiće sa cimetom, znači volim cimetrolice, ali u ova peciva evo ja nisam stavila ništa, što ne znači da vi ne možete. Znači k suhim sastojcima samo u tom slučaju dodajte žličicu cimeta ili tih nekakvih kombinacija upravo ovih začina koje sam rekla i nastavite postupak kao i ja ovaj put. Evo ga, mislim da smo ga dovoljno umjesili. Znači primijetit ćete da vam je tijesto dovoljno umješeno kad postane baš onako svilenkasto, fino, onako mekano na dodir, a ne ljepljivo. Znači i bez puno dodavanja brašna u tom krajnjem nekakvom koraku miješanja, tijesto se ne ljepi za radnu površinu i to nam je znak da je tijesto gotovo. U biti spremno je sada za dizanje, daleko od toga da smo gotovi sa poslom. Onaj možda najteži dio smo napravili. Umjesili smo tijesto,
Sada ga moramo ostaviti da se diže. Znači, pripremite si posudu koja ima ili poklopac, ili ako nemate takvu posudu, tijesto prekrite sa nekakvom kuhinskom krpom ili sa onom prozirnom folijom. Bitno da je pokriveno i da tijesto nema zraka jer će se tako puno brže dići. Također je tijesto dobro ostaviti na nekakvom toplom mjestu, znači ako imate topli stan to će biti dovoljno. Ako nemate, onda možete zagrijati pećnicu na 150 stupnjeva i ugasiti je, tako da pećnica bude fino topla i onda ovo tijesto ovako staviti da se diže. Ovo tijesto treba puno više da se digne nego klasičnom dizanom tijestu za kiflice, za klipiće, zato što ovom tijestu kao prvo ima dosta šećera, znači u odnosu na ove klasične recepte za te nekakva dizana tijesta imamo grožđice, imamo dosta maslaca, znači sve su to nekakve teške stvari koje stvarno muče tijesto, ali ono će se dići uslijed djelovanja tog kvasa, ali moramo mu dati malo više vremena. Znači neka se diže ovako poklopljeno najmanje 45 minuta, bilo bi idealno jedno sat, sat i pol ako imate, da ga lijepo ostavite na toplom, da on sasvim onako fino, polako i prirodno nadođe. Vidjet ćete da je došlo taj trenutak da idemo dalje u izradu, kada on baš onako fino, fino nabubri. Nakon jedno 50 minuta stajanja, naše ovo dizano tijesto fino je odradilo, ne prejako, znači rekla sam u startu da je ovo onako malo teže dizano tijesto, ali diglo se dovoljno i to smo i očekivali. Idemo s njim sad na ravnu površinu, malo je pobrašnimo kako se sve skupa ne bi zalijepilo, ne treba previše jer tijesto je sada stajanjem postalo dovoljno elastično. Ono što sada moramo je podijeliti ovo tijesto na 12 jednakih dijelova. Znači, nećemo ga premjesavati ovaj puta, nego ga samo ovako malo izdužiti, jednostavno iz razloga da bismo ga lakše podijelili na podjednake dijelove. Možete ovo raditi od oka, a ako ste baš jako precizni možete uzeti vagu, pa svaki dio koji ste izvagali, koji ste odrezali, izvagati kako biste bili sigurni da su vam svi baš isti. U pravilu bi komadići tijesta trebali biti nekakvih 70 grama težine svaki. Ja idem napraviti od oka, pa ćemo vidjeti kako će ispasti. Znači, od svakog ovog dijela tijesta moramo napraviti koliko toliko pravilnu lopticu, znači ona bi morala biti što glađa ovako s ove gornje strane, pa da bismo to napravili, znači uzmite dio tijesta koji vam je najglađi i onda mu ovako samo rubove sa prstima lagano stisnite prema dolje, ovako, znači vidite da je od gore sada lijepo glatko, nema veze ako se ove grožice ovako vide, stavimo ga na radnu površinu, ruku oblikujemo ovako nekakvu ovakvu kanđu, znači jer sa ovim dijelom ruke sada ćemo tijesto jednostavno ovako rolati po radnoj površini i napraviti ga u što glađu lopticu. Ovako oblikovane kuglice tijesta odlažemo u lim za pečenje u kojem će nam se peciva i peći. Lim naravno prethodno obložimo papirom za pečenje i slažemo ih tako ravnomjerno, znači u tri reda po četiri kuglice. Ovako formirane kuglice tijesta prekrijemo sa prozirnom folijom. Ako nemate prozirnu foliju za čuvanje svježine pri ruci, možete ovo prekriti kuhinskim ubrusom ili možda alufolijom. Bitno je da je pokriveno kako se kuglice ne bi isušile stajanjem i kako bi se u biti još uvijek digle. Sada ćemo ih ovako formirane ostaviti opet na toplom da miruju, pa jedno 45 minuta. Bilo bi idealno ostaviti ih puni sat do sat i pol, ali ako nam se žuri nakon 40 minuta, vidjet ćete da će one fino narasti i onda idemo dalje sa receptom. Nakon što su nam peciva ostajala i nakon što su se ovako lijepo digla, idemo ih netom prije pečenja premazati kombinacijom umučenog jednog jajeta i malo vrhnja, slatkog vrhnja. Možete također napraviti kombinaciju sa kiselim vrhnjem, znači jedno cijelo jaje i otprilike jedna žlica kiselog vrhnja, pa onda sve skupa izmutiti. Ili ako nemate čak ni vrhnje pri ruci, može ići malo mlijeka. Stavljamo to nešto mliječno unutra kako bi peciva dobila još ljepšu onako smečkastu boju i kako bi bila još sjajnija nakon pečenja. Premažemo ih svuda ovako okolo, znači skroz dolje. I sada moramo napraviti još i križiće preko ovih naših peciva. Da bi napravili križiće treba nam nešto malo brašna, treba nam nešto malo vode i to uz pomoć pjenjače ovako lijepo spojimo. Koristimo pjenjaču kako bismo izbjegli grudice i najbolja opcija za napraviti ovo je oštro brašno, zato što oštro brašno se puno lakše izradi ovako sa vodom u onako jednu finu glatku pastu. Znači, ovu kombinaciju brašna i vode koju smo napravili prebacimo u vrećicu za ukrašavanje ili u ovakvu špricu s kojom inače ukrašavamo kolače. I pređemo ovako u jednom nizu, znači prvo ćemo ovako napraviti ove linije ravne preko svih peciva, pa ćemo onda napraviti popreko da bismo dobili
oblik križa. Neka vam ove linije budu ovako, radite što brže, znači da ne budu krivudave, da ne budu onako isprekidane, znači nego u jednom nizu. Nema veze ako pokapate malo više po ovome limu na kojem će se peći, zato smo i stavili na papir za pečenje, kako nam ništa ne bi nagorjevalo tokom pečenja. Ovako oblikovana peciva sa ovim križićima stavljamo sada odmah u pećnicu koja mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i peku se 20 do 25 minuta. I evo ga, konačno naša uskrsna peciva sa križićem su gotova. Čekali smo ih dugo, radili smo, nismo ih radili dugo, radili smo ih kratko, ali smo dugo čekali da se dignu nekoliko puta. Vjerujte, isplatilo se, cijeli stan miriše po ovim pecivima, a što je najbolje, predivno su ispali, znači ovi križići se savršeno lijepo vide. Još samo jedan mali detalj preostaje, a to je napraviti finu glazuru ili premaz preko svakog peciva i to od razređene marmelade. Ta marmelada može biti od marelice, bilo bi najbolje, čisto zbog boje da bude, ili možda marmelada od šipka. Pomiješajte sa malo vode, umočite kist i premažete pecivo sa svih strana. Možete ovo raditi odmah sad, čim smo peciva izvadili iz pečnice, a možete i sačekati da se malo ohladi, sasvim je sve jedno. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se svidio ovaj recept. Jeste malo možda kompliciranije, možda je malkice čak jednostavnije napraviti našu tradicionalnu uskrsnu pletenicu. Pogledajte recept svakako ovdje kako to ide. Jednostavno zato što se radi o jednom komadu pečenog tijesta, nema znači puno ovako posla kao sa ovim, ali vjerujte, isplati se jer je jako fino, jako je efektno i sigurna sam da će se savršeno uklopiti u svaki uskrsni stol. Napravite što prije. Ja već ovog Uskrsa, naravno, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. Budite uz recipeciju neki sljedeći put i naravno, sretan Uskrs svima!